povećanje opće razine razumijevanja i informiranosti hrvatskih građana i poslovne zajednica o pitanjima povezanim uz pristupanje Hrvatske Europskoj uniji, važnosti pristupanja te EU fondovi, bile su teme današnje tribine koja je održana u Osijeku. Projekt pod nazivom EU pokreni se provodi se u suradnji Hrvatske udruge poslodavaca, udruge gradova, Hrvatskog saveza zadruga i nekoliko medijskih partnera. U fokusu su, kako se čulo, specifična EU pitanja, kao što su mobilnost radnika i studenata, carine i porezi, zadržavanje hrvatskog identiteta i proizvoda te mogućnosti financiranja iz EU fondova. Na sjednici Senata govorilo se o upisnim kvotama za sljedeću akademsku godinu, pri čemu je odlučeno kako će se one smanjiti na Ekonomskom i Pravnom fakultetu u Osijeku, pri čemu će sljedeću akademsku godinu na ekonomiji biti upisano 275, a na pravu 50 studenata manje nego ove godine. Dekan Ekonomskog fakulteta Željko Turkalj naglasio kako se radi o prijedlogu samog fakulteta, koji treba doprinijeti poboljšanju odnosa broja nastavnika i studenata na fakultetu i približiti taj omjer bolonjskim standardima. Prema riječima rektorice Gordane Kralik, istovremeno je upravo ovih struka na burzi rada previše, te se upisne kvote tako usklađuju s potrebama gospodarstva. Rektorica Osječkog sveučilišta Gordana Kralik primila je danas dekane, pročelnike i tajnike Akademija umjetnosti i sveučilišnih odjela za umjetnost svih sveučilišta u Republici Hrvatskoj. Prijem je održan povodom sastanka dekana i pročelnika umjetničkih akademija, na kojem je riječi bilo o financiranju umjetničkih akademija u Republici Hrvatskoj, novim studijskim programima, vanjskoj suradnji, kao i novim zakonima o znanstvenoj djelatnosti, visokom obrazovanju i sveučilištima. Zaključeno je kako umjetnost ima velikih razlika u odnosu na znanost, te zakonske okvire potrebno dodatno prilagoditi i umjetničkoj djelatnosti. U proteklih 7 dana policija je zabilježila 67 kaznenih djela najviše protiv imovine, odnosno krađe i teške krađe. Također, tijekom proteklog vikenda prometna je policija provela pojačani nadzor prometa, pri čemu su 52 vozača isključena iz prometa. Tijekom redovite konferencije za novinare rečeno je i kako građani i dalje svakodnevno pronalaze i policiji dojavljuju odbačena eksplozivna sredstva. Policija stoga poziva građane da eksplozivna sredstva koja posjeduju dragovoljno predaju policiji. Dovoljan je poziv na broj 192 i policija će doći u građanskim odjelima te preuzeti eksplozivna sredstva bez sankcija za one koji ih posjeduju. Najbolja mlada hrvatska tenisačica Dona Vekić pobjednički je otvorila novu natjecateljsku godinu. Pripremajući se za nastup na prvom ovogodišnjem Grand Slamu u Melbourneu, Dona uspješno nastupa na juniorskom turniru prve kategorije, koji se ovaj tjedan također igra u Australiji. 15-godišnja Osječanka prvo je pobjedila Kovase iz Japana 6-0 i 6-0, a potom i Amerikanku Harrison rezultatom 6-1, 6-4. U susretu četvrtfinala Dona će noćas igrati protiv šeste nositeljice Slovakinje Šmidlove. Za sutra u kopnenim područjima meteorolozi najavljuju umjereno i pretežno oblačno vrijeme uz mogućnost mjestimice za slab snijeg ponajprije u Podravini, Baranji, Istočnoj Slavoniji. Puhaće umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka kretat će se ujutro oko -3, a tijekom dana najviše do 3 stupnja Celzijeva.